Jedan od plodova naše župne zajednice za vrijeme koje je pred nama je i ovaj pastoralni plan. Samo da vidite kako jedna izvana izgleda. Ima 24 stranice sve skupa. Pastoralni plan koji je ove godine pod znakom jubileja 75 godina župne zajednice 1937. do 2012. Ovaj pastoralni plan je s jedne strane plod zajedničkog rada, jer crkva je zajednica. A u isto vrijeme ovo nije konačni plod i cilj prema kojem težimo, nego samo pomoć, samo sredstvo da svi zajedno donosimo prave plodove. Ovo je poput alata kojim ćemo se služiti tijekom ove godine i tako već 3 godine unatrag, da bi naše zajedničko djelovanje bilo više na Božju slavu, a manje izraz naše taštine ili želje da se ističemo ili nastojanje da stvari držimo pod kontrolom ili mogućnosti da steknemo neki čast ili ugled. Ovaj pastoralni plan, dakle, doživljavamo kao poticaj. Ne samo za voditelje zajednica, koji se na neki način po njemu i trebaju ravnati, nego za svakog župljanina, da s jedne strane primijeti bogatstvo života ove župne zajednice. U središnjem dijelu ovoga pastoralnog plana stoji naslov Živi krugovi crkve. Živi krugovi crkve koji s jedne strane obuhvaćaju sve zajednice koje se ovdje okupljaju, zborove, pokrete, udruge, akcije, aktivnosti. U jednom sažetom obliku ovaj pastoralni plan je otisnut u dovoljnom broju primjeraka kao jedan separat kojega ćete danas poniti svojim kućama. Naći ćete ga na uobičajenom mjestu gdje je naš redoviti župni listić, nosi naslov Jubilejska godina. Ovaj separat sadrži kalendar događanja i raspored okupljanja svih zajednica u našoj župi i liturgijski život ove župne zajednice. Ponesite ne zato da ga imate negdje u svom arhivu, nego zato da biste svoje vrijeme mogli isplanirati na vrijeme. Ovaj kalendar koji ćete unutra pronaći seže sve do zavjetnog hodočašća na Mariju Bistricu 9. rujna sljedeće godine. Dakle, obuhvaća sve od danas pa do sljedećega pastoralnog plana i kalendara. Sva bitna događanja u župi, liturgijska zbivanja i slavlja i jubilejska događanja kroz 9 mjeseci priprave i sami svečani tjedan sljedeće godine, sve je to za nas prigoda da provjerimo kvalitetu svojih plodova, da vidimo što to u životu možda još treba popraviti, gdje to vinograd treba obrezati ili okopati ili očistiti da bi urodio bogatim plodom. Smijemo se, kad je riječ o plodovima, sjetiti i svih drugih mjesta u Svetom pismu koja govore o plodovima. Jedno mi se čini posebno važno, to je Isusova prispodoba o sjemenu koje pada na različite vrste tla. Vi ćete se sjetiti o čemu se tu radi. Vinograd gospodnji, to smo mi sami,
I naše srce je taj vinograd koji treba obrađivati. I mi smo vinogradari koji trebamo donijeti plodove svoga srca. Ponajprije na toj temeljnoj razini, da bi nas Gospodin onda mogao upotrijebiti i na velikoj razini, u vinogradu koji obuhvaća sav svijet, koji je zapravo Kraljevstvo Božje. Molimo Gospodina da po ovom pastoralnom planu, kojega vam danas stavljamo u ruke i na srce, Gospodin u našoj župi potakne ili probudi sve kapacitete, sve sile koje imamo, da na neki način da se očituju milosti koje smo primili, osobito vjera, da je Krist po uskrsnuću zauvijek promijenio tijek ljudske povijesti i da u svjetlu Kristovog uskrsnuća pravo vrednujemo i svoje vrijeme i sve ono što radimo i ljude s kojima živimo, pa i sami sebe. Molimo Gospodina da pastoralni kalendar, koji je na neki način jedan pogled u vrijeme koje je pred nama, zapravo otvara pogled prema Božoj budućnosti. Iako već znamo neke korake koje ćemo činiti kroz ovu sljedeću pastoralnu godinu, mi se uvijek iznova otvaramo vodstvu Duha Svetoga da On upravlja i naše misli, naše riječi i naše korake. Ovo zajedničko nastojanje povjeravamo zagovoru Svetog Josipa, našega župnoga zaštitnika i zaštitnika naše domovine. Zanimljivo je da je ova župa proglašena na spomen 250. obljetnice izbora Svetog Josipa za zaštitnika Hrvatske domovine, te ćemo sljedeće godine u onom svečanom tjednu slaviti oba dvije obljetnice, 325. izbora Svetog Josipa na nacionalnoj razini i 75. obljetnicu osnivanja ove župe. Ova nastojanja povjeravamo i zagovoru Blažene Djevice Marije, koja je kraljica Krunice, čiji mjesec smo jučer započeli i kroz kojeg ćemo se na poseban način okupljati ovdje u pobožnosti, povjeravajući joj i svoja nastojanja, i svoje želje, i svoje slabe sile i sposobnosti, da i Gospodin takve upotrijebi, da učini ono najbolje što može i da mu uvijek budemo otvoreni i poslušni kao što su bili njih dvoje, i Josip i Marija. Amen.